Ante Lončarić, da sad krenemo ipak na ozbiljne stvari. Ante Lončarić nam dolazi iz Osijeka, studira na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu u Osijeku i također se nada da će do kraja neke godine diplomirati, u biti do kraja ove godine. Voli znanost koliko je hranu, što u ostalom i objašnjava njegov odabir karijere, slobodno vrijeme posvećuje prijateljima i to svaki dan na drukčiji način. Veliki je zaljubljenik u glazbu, ljubav nije obostrana. Nedavno je odlučio fušati se u glazbenoj karijeri sviranjem gitaru u svojoj sobi, barem dok ne nauči još jednu pjesmu, ali zato on voli život i veseli se svakog novog dana. Ante će nam večeras govoriti o nanotehnologiji, lijeku protiv krvožilnih bolesti. Kao što ste čuli, ja ću vam nešto reći o liječenju krvožilnih bolesti nanotehnologijom. O krvožilnim bolestima manje više znate sve, a nanotehnologija je relativno mlada znanstvena disciplina, ali ima zato pozitivne rezultate i široku primjenu. Jer vidite, skupina znanstvenika radeći na nanotehnologiji otkrila je alternativu dosadašnjem liječenju krvožilnih bolesti. A dosadašnji tretman po meni je bio ovako malo mesarski, zato što se radi o operacijama ili umetanju katetera u naše krvne žile. S druge strane, imamo nanočesticu koju putem injekcije, znači intravenozno, unesemo u naš organizam, a ona sama pronađe oštećeno mjesto, veže se za njega i pušta lijek. Kako su to znanstvenici uspjeli napraviti? Jednostavno. Stvorili su nanočesticu koja je okruglog oblika kao ova naranča, a sastoji se iz tri dijela. Prvi dio je jezgra, u kojoj se nalazi dugački lanac mliječne kiseline na koji je vezan lijek. Sljedeći sloj je lecitin, koji ako niste znali je nezaobilazan u proizvodnji čokolade, a ovdje služi kao ljepilo između jezgre i između trećeg sloja. Treći sloj je zapravo mreža koja drži tu nanočesticu na okupu dok ona putuje našim krvnim žilama. Na tom trećem sloju se nalazi nanogreben, takozvani, koji detektira oštećeno mjesto i veže se samo za to mjesto. Znači, mi unesemo našu nanočesticu u organizam, ona putuje krvnim žilama, pronalazi oštećeno mjesto i veže se samo za njega. Tu dolazi do niza kemijskih reakcija prilikom kojih se oslobađa lijek. Sad mi manipulacijom lanca mliječne kiseline možemo regulirati vrijeme za otpuštanje lijeka. Znači, ako ćemo napraviti duži lanac, bit će duže vrijeme otpuštanja lijeka. Ako napravimo kraći lanac, bit će kraće vrijeme otpuštanja lijeka. Zahvaljujući tome, mi možemo spasiti naše pacijente od torture operacije i neugodnih, znači, neugodnosti vezane uz te operacije. I na kraju bih još dodao to, ako mi dopustite da budem toliko optimističan, da zahvaljujući ovom otkriću bi mi mogli u budućnosti imati nanočesticu koja će detektirati i vezati se za bakterije, viruse, čak i stanice raka, te ih tako izliječiti. Hvala.